Pozdrav svima i dobrodošli u Pametnu košaricu, čiji je glavni cilj pokazati vam kako dobiti više za svoj novac. Krenimo s prvom usporedbom, a to će u ovom slučaju biti usporedba cijena. Imamo brendirane čokoladne žitarice i čokoladne žitarice privatne robne marke. Cijena brendiranih čokoladnih žitarica iznosi 6,73 € za 625 grama, a cijena čokoladnih žitarica privatne robne marke iznosi 2,29 € za 500 grama. Ako usporedimo cijenu po kilogramu, brendirane žitarice plaćamo 7,98 € po kilogramu, dok istovremenom kupnjom žitarica privatne robne marke kilogram plaćamo 4,58 €. U prijevodu, kupnjom čokoladnih žitarica privatne robne marke ostvarujemo uštedu u iznosu od 3,40 €. Također, možemo usporediti i ova dva soka od naranče. Oba proizvoda dolaze u pakiranju od 1 litre. Razlika u cijeni? Dobro nam poznati brendirani sok od naranče platila sam 2,99 €, a istovremeno sok od naranče privatne robne marke koštao me 1,59 €. Ušteda 1,40 €. Za više korisnih savjeta zapratite Pametnu košaricu.